E sad, ako se sjećate ili ne sjećate, prije 9,5 tjedana sam nešto najavio. I razumijem kad je to bilo, ko se toga sjeća, ali evo da vas podsjetim. I znam, mnogima nije drago što me vide, ali ako preskočite idućih 9,5 tjedana, što je bio zbilja loš film kojeg je i trebalo preskočiti, nećete me više nikad vidjeti. Obećavam. Koja frizura. Ali evo, to je prošlo, 9,5 tjedana, izdržali ste ili niste ni gledali prime time tada, idući tjedan vraća se Borna i red je da se oprostim od vas, dragi gledatelji prime time-a. Nećete me zbilja više gledati na ovoj stolici. Možda ste tada mislili da se šalim s tom najavom, ali se nisam šalio. Neću više voditi prime time. E sad zašto? Skraćena verzija je da sam našao novi posao na portalu Nove TV i da mi tamo ne daju da radim i to i ovo, za razliku od Borne i Jana kojima to ne brane na stanju nacije. Pa sam ja morao izabrati i izabrao sam taj novi posao. Sad sam novinar vulgaris, kucam vijesti, neke manje zanimljive, neke meni puno zanimljive. Zbilja je okej posao, ali naravno nije kao ovaj. U skraćenoj verziji to bi bilo otprilike to. Doviđenja, laku noć. U duljoj verziji je to da otkako su nam smanjili broj epizoda na N1 televiziji, a inflacija je učinila svoje sa svim našim plaćama i primanjima u Hrvatskoj, pa recimo da je sve skupa postalo puno teže raditi. I vi, naši gledatelji, kao Podržislavi i Podržislave, spasili ste nas tada i da nije vas bilo, ne bi izdržali od 20 mjeseci od tog kobnog rezanja. I neuzmjerno vam svima hvala na tome. Čak dok smo imali sve 4 epizode na N1, nije bilo idealno, jer eto, neke stvari se dogovore još 2016. oko uvjeta rada i onda se ništa od toga ne korigira idućih 8 godina. U sve pregovore, uvjeravanja, lobiranja naših kolega iz Srbije, to je ostalo tako kako je. Jel se sjećate koliko je bila kila mesa ili krompira prije 8 godina? A onda gledaš kako tvoja plaća kroz godine od malo nadprosječne postane prosječna, pa ispod prosječna i u konačnici minimalac ti puše za vratom. A to u Zagrebu s obitelji je nemoguće. Ali bio sam uporan oko ovoga, jer godinama nije sjajno, ali uvijek sam vjerovao da će nešto doći, da će se nešto dogoditi, promijeniti, da će nam se otvoriti neka nova šansa. I radio sam uz prime time još koješta. Ne bi mi vjerovali što sam sve radio, gdje ste me mogli slučajno sresti na poslovima koji nemaju veze sa satirom i novinarstvom. Bio sam čak i u Njemačkoj na jednom takvom poslu, čak sam i ovdje pričao o tome, ali ste vi valjda mislili da se šalim. I problem s takvim poslovima je što su samo privremeni ili fizički iscrpljujući pa se teško rade uz prime time. Ali sam i to gurao jer sam zbilja volio raditi ovaj posao. No proljetos kad je HDZ opet pobjedio na izborima, a mi smo Janu bili dužni neke novce, s popom je Jan osjećaj da ovo više nema smisla i da trebamo sve otkazati. I Borna mi je tad rekao da se saberem, da ne paničarim, da ako sam nezadovoljan da si nađem drugi posao. I onda sam to zbilja napravio. Slao sam CV-eve na oglase, čak i otvorene molbe i javili su mi se s Nove TV, bio sam tamo na 2 kruga razgovora i dobio sam posao. Naravno, čak i kad sam ponudio da samo radim prime time na YouTube-u, a ne više na N1 televiziji, odbijen sam. Jer eto, bit će nezgodno ako ja ovdje zauzmem neki stav koji je suprotan redakcijskom. I morao sam izabrati. I tih dana dok sam se lomio, sva familija, svi prijatelji, svi su bili za to da idem dalje. Jedino ja nije. Nisam kao Jahve uspio naći petero pravednika da poštedim Sodomu i Gomoru prime time. Samo jednog, Jana. I ono što mi se dogodilo tih dana najviše me i pogodilo oko izbora koje sam morao napraviti. Moja starija kćer bila je kod jedne svoje prijateljice. Kad je iz dnevnog boravka čula moj glas, pa je zbunjeno izašla da vidi šta ja radim tu. Jer sam je došao tražiti, ali me je vidjela na televizoru jer su njezini roditelji gledali prime time pa su onda pokazali neke stare skečeve i epizode. I došla je doma i pitala me da joj pokažem neke od tih stvari. Došla je ova mlađa pa su se smijale, ono, ko lude na brašnu. Ono, konačno su dovoljno velike da kuže to što radim. Konačno sam njih nasmijao s tim, a ja to sad moram prestati raditi. I to me baš zapeklo. Ali sam morao napraviti to što sam napravio.
Ne mogu ja svojim kćerima više govoriti da ne možemo sad ovo ili ono, da nam je kupaona od potresa razvaljena ili kad me moj 12 godina star auto jednog dana izneveri na cesti. Ne mogu im govoriti, znate, cura je vaš otac, radi nešto što je bitno, što u Hrvatskoj mora postojati ako želimo biti normalno, demokratsko društvo sa slobodom govora i mišljenja, nešto gdje će se moći i predsjedniku i premijeru i šefu sabora reći da su čobani budale, kreteni i idioti. Nešto što jednom malenom, ali upornom dijelu populacije zvanom publika prime time-a znači puno. Tako da, ovo je kraj mog satiričnog puta, sad sam u ozbiljnom novinarstvu. Naravno, ja sam i dalje suvlasnik HR Productionsa i ne mislim Jana i Bornu pustiti niz vodu da se snalaze, pa ću i dalje duhom biti tu da im nabacim ideje, da im skrenem pozornost na neke vijesti, izjave, možda im pičam neki skeč ili scenarij za prime time. Bude mi došao na fak da se podružimo, samo s ovim tu stolcem i s ovom grafikom pored mene sam završio. E sad. Zahvala i pozdravi. Prije svega zahvala mojoj supruzi i kćerima koje su 8 godina trpile što im upropaštavam svaki drugi vikend s prime time-om, što sam noćima znao biti budan, odsutan u studiju ili živčan doma dok pokušavam po tisućiti put prokljuviti što je tko od naših pjesnika na vlasti htio reći. Puno puta bi ih odveo negdje gdje smo se dogovorili ići samo da bi izvadio laptop, nabio slušalice i radio prime time. Žao mi je i hvala vam. Vas troje ste mi onako bili najvažnija publika koju sam htio da se svidi to što sam radio. A ako mi se sutra nešto desi, znam da ovih više od 200 odrađenih epizoda ima više nego dovoljno moralnih pouka koje bi volio da moje kćeri usvoje. Hvala mojim roditeljima što su mi dozvolili da budem sve suprotno od onoga što su oni možda očekivali da ću biti. Sam Bog u kojeg ne vjerujem, a oni se teško s tim mire, valjda zna koliko puta sam ovdje rekao nešto s čime se oni ne slažu, ali su uvijek bili potpora bez obzira na to. Hvala i mojoj braći, trojici, na podršci kao i što su uskakali kada je djecu trebalo voziti negdje, ja sam bio na prime time-u. Hvala i dvojici koji su sudjelovali u emisiji. Neplaćeni nepotizam. Hvala Borni Soru što sam uopće došao u priliku da ovo radim. Prije 11 godina morao sam se odmaknuti od volonterskog rada na news baru jer mi je bilo dijete na putu i morao sam nekakvu plaću donijeti doma. Pa sam radio neki sjajan studentski posao slaganja kineskih bicikala u ledenom podrumskom skladištu na Jankomiru za 18 kuna po satu. I Borna me se sjetio kad je krenuo projekt na T-portalu da bi me sada trebalo zvati nazad da se vratim kad su konačno krenuli neki novci. I da me on nije spasio iz tog skladišta, ne bi danas bio ovdje. Ako sam vam oduvijek išao na živce, znate koga trebate kriviti. Borna je valjda najpametniji čovjek kojeg znam i ovu prostoriju nisam nikak htio napustiti jer nisam bio najpametniji u njoj, pa sam zbilja puno toga naučio od njega. Uvijek sam mislio, pa i dalje to mislim, da on ovo radi bolje od mene. To što je uspješniji od mene je apsolutno zasluženo. I mislim da će prime time nastaviti dobro i sigurno pod njegovim vodstvom. Drago mi je da se sve ove godine nekim nesuglasicama unatoč nismo nikad posvađali, da smo uvijek nalazili načina da surađujemo i radimo zajedno. Falit će mi naše zajedničke novogodišnje epizode. Hvala ti Borne na svemu. Hvala i Janu Štihu, čovjeku koji se prije 7 godina javio da bude snimatelj i montažer, a donio ovdje svoj ogroman komično, glumačko, imitatorski talent na koji smo se Borna i ja naslanjali sve ove godine. Ako mi to možda nismo dovoljno cijenili ili pohvalili, evo meni je žao, jer ti si to zaslužio. Još više mi je žao zbog svakog vikenda koji sam ti upropastio svih ovih godina, jer sam rekao da će scenarij biti gotov u petak, a bio u subotu, bit će u subotu, a bio u nedjelju, bit će u nedjelju, a bio u ponedjeljak. Sam sebe bih davno zadavio na njegovom mjestu, ali Jan i ja smo dijelili taj neki luđački entuzijazam oko ovoga, pa smo se često trudili oko ove emisije puno više nego što smo bili plaćeni, dočekivali zore u studiju jer smo snimali, preslačili se, brijali brkove, lijepili brkove, odlazili na teren, beskonačno montirali, a sve da napravimo još neku novu ludoriju, neki novi sketch, gag, specijalni efekt. Što bi tek radili da su novci ikad pratili njegov i moj entuzijazam?
I stvarno sam zahvalan na svemu što je napravio za emisiju i mene. I što sam uopće imao privilegiju raditi s nekim tko je 13 godina mlađi od mene, a da se ni ja nisam osjećao kao boomer pored njega, a ni on, nadam se, kao balavac pored mene. On je bio meni dokaz da je sve okej s njegovom generacijom i da su sposobni za velike stvari. Samo im trebate dati šansu, vi stare prdonje na vrhu. Jana sam molio da složi nekakav video kolaž za oproštaj, ali on ne želi ni čuti jer je ljut na mene što idem. I žao mi je, Jane, i zbilja ti hvala od srca na svemu. Moram se zahvaliti mnogima s Newsbara koji su ovdje proletjeli, Josipu Šomođu, Šomi koji je snimao, montirao, ponekad i glumio, Mati Filipoviću, Ivanu Golubiću, Mariju Vukeliću koji su često znali biti u skečevima, a naravno i Zvonku Hrabaru koji se isto pojavljivao u nekim skečevima. Puno hvala i našem Antonu koji nam je radio grafike. Hvala vam ljudi na svom neplaćenom, potplaćenom i plaćenom radu koji ste odradili na prime time. Hvala N1 televiziji što nas je sa zbilja širokim slobodama podržavala sve ove godine i sretno ovo, jel, 10. rođendan. Da nije dobrog novinarskog rada svih kolega tamo, ne bi ni mi imali materijala za sve svoje emisije. I znam da sam i vama izazivao nešto problema, hvala što ste me tolerirali i zaštitili koliko ste mogli. Hvala i Vladi Luciću, šefu News Bara, što me postavio u ovu stolicu. Nije on nikad vjerovao u mene i omiljena šefovska fora mu je bila da nisam smiješan, ali evo njegove šale unatoč, izdurao sam par godina. Za kraj hvala vama, draga publiko. Ako je Christopher Reeve ulogom Supermana uvjerio ljude da čovjek može letjeti, a vi ste mene svojim komentarima, svojim porukama u inboxima, svojim zaustavljanjima na ulici, u čekaonici, u liftu, u bolnici, na trajektu, na groblju, na otoku, kad bi mi se obratili, vi ste me znali uvjeriti da je ovo što sam radio nešto vrijedilo, da sam vas dotakao, inspirirao, nasmijao, utješio, rasplakao. Za nekoga tko ima nisko samopouzdanje kao ja, to je bilo sve ove godine pogonsko gorivo da se gura dalje. Klinac je Županje koji ovdje sjedi i dalje zapravo ne vjeruje što je sve prošao ovih 12 godina. Newsbar, T-portal, HRT, RTL, pa opet HRT i N1. Ja nisam u ovome nikad ni sanjao što sam radio sve ove godine. Ok, možda nešto pisat za ovako nešto, da, ali to izvodit, radit svoje skečeve, reportaže na nekoj nacionalnoj televiziji, imat svoju emisiju na kablovskoj televiziji. Mislim, nisam nikad. Ovo ovdje, dakle, nije bilo ostvarenje sna. Ovo je bilo ostvarenje sna kojeg se nisam ni usudio sanjati. I hvala vam na tome. Svima koje sam naveo. Znam da se nismo uvijek slagali oko svega, ali to meni nikad nije bio ni cilj. Ako sam vas nečim uvrijedio, nije mi žao. Jer uvijek ste imali prigodu napisati nam ispod emisije s čime se ne slažete i mi to nismo nikad dirali ili brisali. Možda vas i YouTube obrisao ako ste spamali, ali mi nikada. I znam da sam nešto od toga zapravo krivo rekao, krivo procijenio, ali drago mi je da je to na YouTube-u zauvijek zapisano, jer se grozim ljudi koji editiraju svoje greške iz prošlosti ili brišu kompletne prošlosti. Mislim da je to bitno da bude dokaz da je moguće napredovati i nešto naučiti. I nedostajeće mi ovo. Jon Stewart je otišao iz Daily Showa taman prije nego će Trump doći na vlast u SAD-u. Sada možda i ja to činim. Umoran sam, jer otkako paralelno radim od 16.9. i taj novi posao i ovaj, nisam imao slobodnog dana, 48 dana, ono, bez prestanka. I vidjeli ste i sami kako prime time iz tjedna u tjedan sve više kasni zbog toga. I nadam se da razumijete. Neću reći zbogom, jer život je užasno nepredvidljiv. U News Baru sam se pojavio jer je moj kolega s faksa Marijan Vrdoljak se sjetio da ja volim Daily Show, Colbert Report i Feral Tribune, pa kad je bio s ekipom koja je osnivala News Bar me preporučio. I pred kamerom sam se pojavio jer sam jedini u redakciji imao odijelo, ne zato što sam ja htio ili mislio da sam ja za ići pred kameru. Pa eto dokle je to sve dovelo. Osim toga, moj kapacitet za izazivanje nevolja je dobro dokumentiran. Prva tužba News Bara, moje maslo. Skidanje s HRT-a, moje maslo. Prijetnje smrću, još tužbi, ljutnja uprave međunarodne firme, sve to ja zakuham, nenamjerno, ali zakuham. Beskorisni talent broj 238. Tako da,
Nije isključeno da dobijem otkaz tamo gdje sam se zaputio. Stoga podrži Slavi i podrži Slave. Čuvajte mi prime time. Podržite Jana i Bornu, nek živi prime time. Moj duh, ideje će biti tu negdje. A ako pođe nešto po zlu, možda i tijelo se ovdje vrati. Tako da neću reći s Bogom, nego doviđenja do neke druge prilike. I kako bi Edward Marrow rekao na kraju svojih Filipika protiv McCartneya, laku noć i sretno.